Mislim da je to samo dobro došlo. Mislim da sustav pravosuđa u Hrvatskoj, sudstvo u Hrvatskoj je na najnižim granama, a i povjerenje građana, kao što znamo, prema sudstvu je na najnižim granama otkad postoji Hrvatska država. Sasvim je sigurno da je i to jedna tema koja pokazuje kako naše sudstvo funkcionira, ali da vam budem potpuno iskren, ovo prvo što sam govorio je beskonačno važnije, jer 1.230.000 umirovljenika je 1/3 građana Hrvatske sa registriranim prebivalištem u Hrvatskoj. Točno 1/3. Dakle, ovdje govorimo o 1/3 hrvatskih građana, a ovdje govorimo o nečemu što je važno, kao poruka nefunkcioniranja sudstva, nečemu što je ljudski osjetljivo, što je u svakom pogledu od značaja, ali za egzistenciju građana ove zemlje te dvije teme se ni na kakav način ne mogu uspoređivati, a po značaju koje dobivaju u medijima, vi to jako dobro znate, ova prva kao da ne postoji, nisam čuo nikoga da je otvorio temu na način kao što sam danas govorio, da jasno pokaže šta je šta, a vidio sam stotine, da budem blag i skroman, stotine natpisa o problematici posvojenja iz afričkih zemalja.